Pa Davore, na Stradunu sve je već spremno za proslavu Dana grada i njegovog zaštitnika, festu Svetog Vlaha, sve osim vremena. Žao nam je zato da vam ne možemo pokazati standale koji su već postavljeni ovdje duž Straduna sa barjacima Svetog Vlaha, okićena je i Svećeva crkva. Doduše, zbog radova na obnovi ove godine, program neće se odvijati u crkvi nego u katedrali, tako će i 1043. festa se otvoriti ispred katedrale. Festanjuli će dignuti barjak Svetog Vlaha, a biskup pustiti golubice, kako to tradicija i nalaže, na kandeloru 2. veljače, da bi dan potom na sam blagdan Svetog Vlaha uslijedila ona nadaleko poznata procesija ulicama grada. Ali mi i prije ove velike feste imamo jednu festu u gradu, zato su s nama ovdje Darija Mikulandra i Slobodan Nano Vlašić, poznati radijski dvojac koji je tu festu pokrenuo prije 14 godina. Oni će nam reći zapravo o kakvoj je festi riječ i što su nam to pripremili ovih dana u gradu. Darija, onda sve je počelo jučer s klapama, zar ne? Počeo je s klapama, prije svega dobro jutro svim našim gledateljima. Festa od klapa je koncert koje klape vole, koji uvijek upišu u svoj kalendar. To je humanitaran koncert i klape se rado odazovu ovom koncertu. I opet je bio rasprodan, evo već 13 godina zaredom, iako ovo 14. festa, 13 puta smo imali klape, taj koncert je rasprodan. Evo sve klape, rekli bi se, županijske su stigle na tu festu. Uglavnom se odazovu ukoliko neko nije bolestan i to, ali svi rado dođu, rado nama dolaze gosti izvana, ali smo nekako u zadnjih godina nastojali da ovo baš budu klape iz naše županije i bude prava dobra dubrovačka pjesma. I evo ono što nam slijedi večeras je zapravo i središnji događaj feste, festa od orkestra, ili kako to već? Festa od orkestra samim time što naš Dubrovački simfonijski orkestar slavi 90 godina ove godine postojanja. I njih smo vidjeli čak i sinoć sa klapama u završnici, kako simfoničari zvuče s klapama, a večeras ćemo ih vidjeti kako sviraju muzikle i filmsku glazbu. Njima će se pridružiti Giuliano, Ivana Kindl, Daniela Pintarić i Markos. I opet sutra ćemo ih vidjeti u katedrali, kako uz operne dive imaju jedan sasvim drugačiji repertoar. Tako da ovu festu od orkestra zaista smo posvetili orkestru i nadamo se da ćemo cijelu godinu moći slaviti u njihovu veliku obljetnicu. Evo, nije to sve što nam ova festa donosi, ima toga još, Nano? Pa reklo bi se, i kad su delicije u pitanju, i jučer je tradicionalno baš tu u Luži Agroturizam Konavle, naša ta udruga, pripremila spektakularni tratamena za sve izvođače jučer na festi od klapa. Iako treba spomenuti uvijek ono naše grličanje, umjesto u crkvi Svetoga Vlaha koja je pod rekonstrukcijom, do Toma Lučić, rektor, je to učinio sinoć u dole na dnu Straduna u crkvi Svetoga Spasa. To je ona specifika zapravo ove feste i zato su ti dobri glasovi na ovoj festi. Naime, Sveti Vlaho je zaštitnih grla, pa onda kad ti svi pjevači dobiju tu zaštitu, onda to zvuči kako zvuči. U zorevi roze mogu ti reći da je dobro svima da se blagoslove što se grla tiče i svega ostalog. Mi ćemo evo već za 2-3 sata imati u hotelu More radionicu o sljubljivanju autohtonih jela i vina. To nam je u sklopu naše feste od vina koju činimo s Dubrovačko-neretvanskom obrtničkom komorom, gospodarskom komorom i svim upravnim odjelima županije i grada, turističkim zajednicama i našim vinarima i uljarima. Tu ćemo u Luži na kandeloru to predstaviti. A treba reći isto tako da će baš sutra tu dive naše pjevat uz orkestar isto u katedrali na večer od ponoća u Culture Clubu u 40 godina bijelog dugmeta. Ma daleko bi to bilo sve za zapamtiti, ali u svakom slučaju ne propustite večeras festu od orkestra, a i poslije toga možete posjetiti i muzeje naše, jer je noć muzeja i svi će oni biti otvoreni u svakom slučaju u Dubrovniku ako ste večeras. Bi bilo, nažalost, bez veze da ostanete doma jer cijeli grad živi. Eto, toliko iz Dubrovnika, jutro s kišnog Dubrovnika.